Pozdrav svima i dobrodošli u novi Geek Jackpot video. Budući da se radi o prvom videu koji objavljujemo u 2023. godini, prije svega vam želim sve najbolje i da u ovoj godini dođete do dobitaka kakve si sami najviše želite. Sad kad smo to rekli, okrenimo se glavnoj temi našeg videa. Ona je kasino slot igra pod imenom Mystery Joker. Radi se o jednoj, nazovimo je tako, old school slot igri koja nema komplicirana pravila, a unatoč tome ima vrlo dobar RTP i bonus značajke. No krenimo od početka. Simboli u ovoj igri su vočkice, a ona se igra na slotovima 3x3, odnosno u 3 reda i 3 role. Postoji 5 linija koje se gledaju za potencijalni dobitak, a za njega je potrebno spojiti 300 simbola u jednoj od tih linija. Ono što je zanimljivo je da je minimalni dobitak koji igrač u jednoj vrtnji može dobiti čak duplo veći od uloga. Često znamo vidjeti slot igre u kojima postoje neki slabiji simboli koji igraču ne vrate niti ulog ako on s njima ostvari dobitak, a toga u ovoj igri nema. Osim standardnih simbola, to je scatter simbol Jokerove kape, a ako igrači povežu 3 takva simbola u jednoj liniji, osvojit će 10 besplatnih vrtnji. U tim vrtnjama gotovo je sve isto kao u standardnim, osim činjenice da su besplatne i da igrač može, ako otvori na bilo kojim mjestima barem 2 scatter simbola, dobiti nasumično odabrani dobitak. Taj dobitak može biti i do čak 100 puta veći od uloga. Upravo je zato bonus značajka besplatnih vrtnji nešto čemu teže igrači ove igre. Ranije smo spomenuli da je RTP ove igre vrlo dobar, a to kažemo jer on iznosi 96%. To je više od nekog prosjeka koji nalazimo u slot igrama i samo je još jedan razlog više zašto igrati Mystery Joker. Nadam se da smo vam u ovoj kratkoj recenziji na najbolji mogući način predstavili igru Mystery Joker. Ako vas zanimaju druge recenzije i različiti kasino sadržaji, pretplatite se besplatno na naš kanal. Za sad bi to bilo to, a vama ću još jednom poželjeti puno sreće u najdražim igrama i podsjetiti vas da igrate odgovorno.